Hvala vam što je premijeru konkretno objasniti što znači tražiti odgovornost. Da li idete na to da ćete jednostavno razriješiti onaj hrvatski dio na koji možete utjecati? Mi idemo na to da odgovarati treba cijela uprava u potpunosti. Dakle, ovdje ja ovdje ne mogu vidjeti distinkciju između odgovornosti hrvatskih i mađarskih članova uprave za ovaj propust. Mislim, ona je jednaka, da pače. Rekao bih da je čak na predsjednik uprave odgovornost još veća nego na ostalim članovima. I zato ćemo tražiti odgovornost svih, a poduzimati one korake koji su u okviru naših mogućnosti. Vi znate da sukladno međudioničarskom ugovoru, da bi se promijenio neki član uprave, trebate imati privolu i suglasnost drugog većinskog suvlasnika. Prema tome, ovo zahtjeva ozbiljne razgovore sa drugim suvlasnikom o metodologiji upravljanja. Nakon tih razgovora očekujete da će se onda oni sami povući, odnosno da će tu biti to, da tako kažemo, zelenog svjetla, da će vas poslušati? Moja politička poruka je jasna. Ova kompanija djeluje u Hrvatskoj. Ovakvu političku štetu, kako mi trpimo zadnjih 5 dana, zbog toga što je jedan krug osoba odlučio napraviti ovakva nezakonita djela, a da uprava za to nije znala, nećemo ostati bez odgovora. Ovo je stvar po kojoj se odgovornost treba staviti u prvi plan. Ja sam siguran da ono što činimo, činimo odgovorno, ozbiljno i adekvatno. Naš odgovor na ovu situaciju mora biti primjeren.